evidentno da naše različitosti u Bosni i Hercegovini, naše je veliko bogatstvo i to nam bogatstvo daje da možemo voditi jednu kvalitetniju vanjsku politiku od možda bilo koje druge zemlje, jer kroz dobru vanjsku politiku možemo izgraditi dobre odnose i sa istokom i zapadom, i jugom i sjeverom. Čak tu možemo učiti iz vanjske politike bivše Jugoslavije, koja je vođena neovisno, ali gradila dobre odnose sa cijelim svijetom u interesu vlastite države i vlastitih stanovnika. Ja smatram da kroz jednu takvu dobru vanjsku politiku sa cijelim svijetom možemo napraviti enormnu korist za našu zemlju, enormnu korist za naše stanovnike. Posebno u toj vanjskoj politici će dati se prioritet izgradnji ekonomske diplomacije. Objektivno mi kroz jednu dobru ekonomsku diplomaciju možemo za zemlju osigurati kvalitetne investicije, kvalitetne poslove kako bi u našoj zemlji naši stanovnici mogli imati adekvatna radna mjesta, adekvatne plate, kako ne bi morali ići trbuhom za kruhom u svijet kao što je to sada slučaj. Susjede moramo zamoliti da nam više ne pomažu. Jer očito iz onoga što imamo u prošlosti i što nam god oni više pomažu, nama je sve gore. Moramo tu imati čvrste stavove da nam se susjedi ne miješaju ni u unutarnja, ali ni u vanjska pitanja Bosne i Hercegovine. U biti, bilo kakvo povezivanje Bosne i Hercegovine sa Kosovom ili bilo s čim drugim u svijetu je nedopustivo, jer nemamo identičnu situaciju nigdje u svijetu kao što imamo jednu lijepu i bogatu zemlju sa ovim različitostima i ovim bogatstvom. Nama regionalna suradnja je jako važna. To nam je praktično jedan dobar trening za ulazak u Evropsku uniju. Posebno dobar trening za našu privredu, jer mi ulaskom u Evropsku uniju ulazimo na jedno veliko tržište od 500 miliona stanovnika. Naši proizvođači će se susret u konkurenciji sa evropskim proizvođačima koji su već svoje pogone izgradili serije proizvodnje za to veliko tržište. Bosna i Hercegovina tu nema alternativu. Mi u okruženju u kojem se nalazimo i obzirom na sve što nam se dešavalo u povijesti, moramo što prije postati članica NATO-a, na taj način sebi osigurati garanciju za našu državu, ali isto tako doprinijeti miru u svijetu. Ja ću se zalagati u tom pravcu da u NATO uđemo što prije. Isto tako Evropska unija, mi nemamo alternativu, mi smo i geografski dio Europe.